Ja neću puno govoriti, ali nešto želim kazati. Vi znate da smo već jedan period otvorili školu propovjedanja, da su se ljudi javili, da ljudi vježbaju, da ljude uče i da smo mi zadovoljni na način koji pristupaju Božjoj riječi. I mi smo ih ohrabrili s obzirom da prolaze tu školu, dat ćemo im i priliku da mogu sa crkvom nešto podijeliti, kazati, da jednostavno obogate nas. Di si Dejan, di si pobjegao? Evo, on ima danas priliku, a tu si, kao da si mali pa te tražim tamo. Evo, on ima priliku, tim za slavljenje, možete doći slobodno, vi se postavite, a Dejan će evo s nama podijeliti jednu misao. Pazi šta govoriš jer onda oni su publika, ne? Dobro jutro prije svega svima vama koji ste došli danas ovdje. Evo, ja bih podijelio s vama jednu misao. Misao je vezana za Noa iz knjige Postanka. Znači, Noa je pravedan. Bog kaže da je Noa pravedan i Bog mu otkriva nešto sasvim novo za njega i za ljude koji žive u njegovom vremenu i prostoru. Znači, on mu kaže da će padati kiša. Međutim, to se ne zove još uvijek kiša, jer to nikad nije ni padalo u tom vremenu. To se zove padat će voda sa neba. To će padati voda sa neba. Dakle, Noa govori ljudima oko sebe, ljudi, padat će voda sa neba. Ali ljudi to nisu nikada vidjeli. I sad kako da vjerujem nešto što nisam u životu vidio? I mi znamo danas u našem vremenu, kada se pojaviš negdje vani i počneš pričati o Bogu, ljudi ti znaju reći ja ne vjerujem u ništa što nisam nikad vidio. Ono što ja nisam vidio, niti ne vjerujem. Ili dok ne vidim, neću vjerovati. I sad ja onako vjerujem da jednostavno, da je Noa bio pravednik onog vremena između ostalog, jer je temelj njegov bio da je vjerovao u nevidljivo. Znači, on je vjerovao u nešto što jednostavno nikad se nije pojavilo. Tu pojavu mi danas zovemo kiša. Ona se zove kiša, a oni su tada govorili padat će voda sa nebesa. I u tom trenutku, kako svi ti ljudi zajedno nisu vjerovali to što je Noa govorio oko sebe, ti ljudi koji su bili s njime, bili su potopljeni. I potopljene su sve njihove nepravde zajedno sa njima. I Bog je jedino Noa podigao iznad voda. I šta tu u 7. glavi, onaj prvi stih kaže, Bog kaže Noi, uđite ti i tvoja obitelj u korablju, jer si jedini koji je bio pravedan u ovim vremenima, kojeg sam ja pronašao da je pravedan u ovim vremenima, kaže Bog. I sad prvo padne mi na pamet jedna situacija gdje kao Bog kaže uđite ti i tvoja obitelj. Znači, kad je jedan spašen i pravedan, cijeli dom je spašen. Haleluja, amen. I to mi je drago da je tako. A druga stvar što želim reći, želim dati usporedbu s današnjim vremenom. A to je da i mi imamo područja u svom životu gdje ne vjerujemo u nevidljivo. Često puta. Dakle, recimo, imamo primjer situacija stambeno pitanje danas. Teška su vremena, teško je doći do stana. To je samo jedan primjer životni, jel? Teško je doći do stana i šta radimo? Bog nam kaže nemojte uzimati zajam. Mi odemo u banku ako je moguće, uzmemo kredit. Nismo poslušali možda, znam da je teško. Prvi možda bi to napravio da sam imao priliku uzeti zajam, da se razumijem, ovo nije nikakva osuda. Ovo je činjenično stanje u današnjem svijetu. Svi koji su ga uzeli, s kojima sam uspio komunicirati o tom zajmu, bili su na kraju potopljeni. Nažalost. I postoje područje u našem životu gdje smo potopljeni jer ne vjerujemo u nevidljivo. Vjerujemo samo u vidljive stvari, ono opipljivo, ono što uspijemo vidjeti u našem životu, u to i vjerujemo. I istina je da se vremena mijenjaju, istina je da su možda i drugačije vremena, ali jedna stvar uvijek ostaje ista, a to je Bog. On je isti jučer, danas i zauvijek. I on može provijeti danas moje stambeno pitanje, naše stambeno pitanje, može provijeti sve ono što nam je potrebno u životu. I hvala mu na tome. Ono što želim kazati još je da, eto što je naša tema danas, kako sam pročitao u naslovu, vidljivo je u stvari prolazna stvar, a nevidljivo je ono što je stvarno. I vjerujemo u nevidljivo, poput Noe, i bit ćemo uzdignuti iznad voda. Evo, to je sve što sam želio reći ovoga jutra. I idemo dalje, evo, neka slavljenje krene i amen.